Svečano je jučer bilo u Požegi. Proslavljena je svetkovina Svete Terezije Avilske, zaštitnice grada, Požeške katedrale, središnje župe i katoličke gimnazije. Veliku poruku i pouku možemo svi izvući iz života Svete Terezije, a napose mladi. Ona je živjela u vremenu velikih misaonih promjena, kulturoloških promjena, dakle koje su se događale u svijetu. Upravo jesmo u svijetu, ali nismo od ovoga svijeta. I tu je nekako u stvari onda evo i proizišlo to geslo ponajprije naše biskupiško, a onda i ta rečenica koja je nekako obilježila njezin život, samo je Bog dostatan. Proslavu svetkovine Svete Terezije Avilske, zaštitnice katoličke gimnazije u Požegi, Požeške katedrale i grada Požege, učenici i djelatnici naše škole obilježili su dva koraka. Prvi korak je bila ona daljna priprava gdje su evo učenici u izvannastavnoj aktivnosti Krug uredili hodnike i zidove naše škole mislima Svete Terezije Avilske, detaljima evo iz njezinog života i na taj način nas sve ove dane podsjećali na njezinu prisutnost među nama i na ono što nas je Terezija učila. Imali smo natjecanje u kvizu o 15. obljetnici postojanja naše katoličke gimnazije u Požegi. Vrhunac proslave bilo je svečano misno slavlje koje je u Požeškoj katedrali predvodio đakovačko-osječki nadbiskup Monsignor Đuro Hranić u zajedništvu s domaćim biskupom Monsignorom Antunom Škvorčevićem. Suslavili su i pomoćni biskup đakovačko-osječki Monsignor Ivan Ćurić, nadbiskup u miru Monsignor Marin Srakić, biskup srijemske biskupije Monsignor Đuro Gašparović, novoimenovani srijemski biskup koadjutor Monsignor Fabijan Svalina te brojni svećenici katedralnog arhidžakonata. Evo jaganjca Božjega. Evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Slavlje je počelo procesijom s relikvijarom Svete Terezije Avilske iz crkve Svetoga Lovre. Uz biskupe, svećenike, vjeroučitelje s djecom i mladima sudjelovali su i učenici i djelatnici katoličke gimnazije u Požegi, te predstavnici lokalnih vlasti, kojima se pridružila i ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Koržinek. Osobit vijenac radosti Svetoj Tereziji danas predstavljaju učenici i djelatnici katoličke gimnazije u Požegi, kojima od srca čestitam svetkovinu njihove nebeske zaštitnice. Molimo je da osobito našim mladima pomogne kako bi se i oni što snažnije uključili u Božji svijet, te u njem pronađu smisao i puninu svoga postojanja. U prigodnoj homiliji nadbiskup Đuro Hranić osvrnuo se na navještenu Božju riječ koju je povezao s primjerima iz života Svete Terezije. Morala se najprije susresti sama sa sobom i sama sebi u susretu s Isusom priznati istinu o vlastitim lutanjima i izgubljenim godinama redovničkoga života, dok u njemu nije otkrila izvor žive vode. Pozvao je vjernike neka svi pođu na to vrelo žive vode, koje u kršćanskom životu nastaje približavanjem k Isusu i drugim ljudima, na što poziva i Papa Franjo svojom odlukom da u sljedeću nedjelju na zdencu naših biskupijskih i župnih zajednica započnemo sinodalni hod, satkan od susreta, dijaloga i zajedništva s Isusom i jedni s drugima. Neka nam, draga braćo i sestre, naša nebeska zaštitnica, Sveta Terezija, izmoli iskustvo da je samo Bog dostatno velik da ispuni i utaži našu ljudsku žeđ i glad, te da postignemo onaj stupanj intenzivne komunikacije, dijaloga, bliskosti i zajedništva s Bogom i s drugima u sinodskom hodu kojega je dosegnula ona sama. Svečani ton euharistijskom slavlju dao je i katedralni zbor pod ravnanjem maestra Alena Kopunovića Legetina, koji je ovom prigodom premijerno izveo motet Sjeti se nebeske gozbe prema tekstu Svete Terezije Avilske. Središnjem slavlju svetkovine nebeske zaštitnice bilo je molitveno bdijenje u predvečeri blagdana Svete Terezije, koje je predvodio duhovnik katoličke gimnazije u Požegi velečasni Ivica Bošnjak.